Godinama sam se kao opozicionar borio da se ispoštuje ustavno načelo o besplatnom osnovnom obrazovanju. Prva inicijativa koju sam pokrenuo kada sam izabran za predsjednika Skupštine Crne Gore bila je da svako dijete dobije besplatne udžbenike i da djeci vratimo dječji dodatak. Uspjeli smo. Svaki osnovac dobit će besplatne udžbenike, a djeca do navršene 6. godine života dječji dodatak. To je samo početak. Naš cilj je da svoj djeci obezbijedimo dječji dodatak. I to ćemo ostvariti. Hvala poslanicima i vladi na podršci u realizaciji ove inicijative. Presrećan sam što je već krenula distribucija udžbenika i što će svaki osnovac prvi put u istoriji naše zemlje dobiti besplatne udžbenike. Djeca su naša snaga, naša nada i naša budućnost.